Dakle, bez previše osvrtanja na ono što je bilo i na one koji su vladali, što je bilo, bilo je svega, nije baš bilo najbolje. Još gore dolazi. Preuzivamo, dobro je, evo ga, svakakih nas ima, dakle imamo pravo na različito mišljenje, to je dobro. Ovo je mjesto koje je naročito ranjeno i ranjivo. Dakle, ovdje dolazimo poručiti bez velikih pretenzija svim građanima da ne radimo razlike između ljudi, da su svi koji ovdje žive hrvatski građani i da svi imaju jednako pravo na šansu, ali ono što vidimo je da su trenutno svi uskraćeni za tu šansu. Bili katolici, pravoslavni, Srbi, Hrvati, sasvim sve jedno. Tu smo, hodamo po ovoj zemlji, tu živimo i dijelimo njezinu sudbinu. Ovdje se nikada nije dobro živjelo, uvijek je bilo teško. Pamtim ovaj kraj iz djetinjstva, prolazili smo ovdje, uvijek smo prolazili autom prema Dalmaciji, prema Sinju, prema Splitu. Uvijek je bilo teško i odavde se u pravilu odlazilo. Pa se dolazilo. Sada tu živi jedan broj ljudi, oni dijele sudbinu i moraju zajedno graditi bolju budućnost. Znam da to zvuči pretenciozno, da to zvuči ne znam kako veliko. Ovdje ćemo dolaziti ne po glasove. Ne moramo dobiti puno glasova. Negdje ćemo dobiti, negdje nećemo. Doći ćemo zato jer vjerujemo u život. Ne suživot, nego život. Jer bez života nema ni suživota. Ne u toleranciju, jer tolerancija je kao tolerancija na neku nepogodu. Znaš ono, tolerancija na hrđu. Ne, život. Naprosto svi imaju pravo na normalan život. I to je naša poruka, naročito ovdje u Kistanje, jer Kistanje nisu Šibenik, nisu Zadar, nisu Split. Ovo je naprosto drugčiji kraj. To prihvaćamo, obraćamo se svima. Bili oni, ne znam, uopće ne voli ni te podjele, domicilno stanovništvo, staro, srpsko, janjevci, tu su svi žive, imaju hrvatske isprave i žive Hrvatsku i žive za Hrvatsku. Ako nemaju šansu, neće biti zadovoljni. Poštena plaća za pošten rad. Ljudima treba posla i kad rade da ih se plati. I to je sve. Hoćemo li to ostvariti? Da li obećajemo čuda preko noći? Ne obećajemo čuda. Probat ćemo ostvariti. Treba će nam neko vrijeme. Politika je uslužna djelatnost, ali ne uslužna djelatnost u kojoj mi dolazimo sa računom, nego građani nama dolaze sa računom za usluge koje smo mi radili. Po tome će nas vrednovati. Hrvati, Srbi, sasvim sve jedno. Za nas tu razlike nema. Dragi prijatelji, da ne dužimo, sam rekao da neće biti govorancija, rukovao sam se sa svakime, još ću jednom, ali od toga nemate ništa od naših rukovanja. Jedino ako ovdje donesemo šansu, posao i novac. A to će biti teško. Dodat ćemo sve od sebe. Živjeli. Lokalnim proizvođačima, ljudima koji zapošljavaju 10, 20, 30 ljudi, imaju određeni promet, dakle, trude se i slušali njihove probleme. To je sve, to radimo stalno. I ono što čujemo ovdje, čujemo u cijeloj Hrvatskoj, to je nezadovoljstvo poreznim sustavom, funkcioniranjem države, dakle, samo što je ovdje naravno puno teže nego u nekim drugim dijelovima Hrvatske koji su povezaniji, koji su urbaniziraniji, prema tome onaj tko ovdje pokušava nešto napraviti od nule, a radi se o ljudima koji su to uglavnom počeli raditi od nule, bez poticaja, bez ničega, taj zaslužuje možda i malo veće poštovanje i čini nam se da uz sve one objektivne probleme koje postoje u funkcioniranju sustava, da poduzetnike možda više od svega smeta i taj manjak poštovanja prema onome što rade i onome u što vjeruju. To je to.